Mnogobrojni faktori utječu na usvajanje biljnih hranjiva, a korijen presadnica još uvijek nije dovoljno dobro razvijen. Na što to treba obratiti pažnju u ovoj kritičnoj fazi razvoja mladih biljaka? Naime, prihrana presadnica je neophodna ako želimo dobiti zdrave i jake mlade biljke. Kako bi dobili dobre rezultate, potrebno je poštovati određene zahtjeve. Prilikom nicanja prvo se pojavljuju kotiledoni listići, a hrana koja im je potrebna na početku dobivaju je iz sjemena. Kada se pojave druga dva lista, dakle prvi par pravih listova, počinje intenzivno usvajanje hranjiva. To je tada pravi termin da obavite prvu prihranu. O temi uzgoja presadnica, presađivanju i pravilnoj njezi smo već dosta govorili, tako da je najbolje da razgledate video savjete na našem kanalu i dobijete sve upute i odgovore na neke eventualne nedoumice ili pitanja. Zapratite naš kanal i redovno pratite savjete koji svaki dan dijelimo, kako bi vaše biljke bile zdrave, jake i na kraju davale obilje plodova. Bilo da birate prirodna ili umjetna hranjiva ili zaštitu za vaše biljke, sve opcije su ponuđene u našim videima, a vi izaberite ono što vama najviše odgovara. Pravilna prihrana biljaka je najvažnija, pogotovo u ovoj početnoj fazi. Zato u današnjem videu govorimo kako se to pravilno obavlja. Kada se radi o prihrani biljaka, prvo pitanje je kada krenuti sa dodavanjem hranjiva. Naime, nije važno samo da dodamo hranjiva, već i kako to radimo. U svakom slučaju odaberite da hranjiva dodajete ujutro. Tada je intenzivno usvajanje hranjiva iz zemljišta, a biljni sokovi se kreću iz korijena prema listovima, noseći tada neophodne materije. Kada je noć i biljke odmaraju i njihova aktivnost je smanjena, tako da nije preporučljivo ovaj posao obavljati prije noći. Prije zalijevanja sa vodom u koju ste stavili hranjivo, provjerite snabdjevenost supstrata oko biljke vodom. U slučaju da je supstrat oko biljke suh, obavite zalijevanje, a onda tek sljedećeg dana dodajte hranjivi rastvor. Zbog čega je to važno? Korijen biljke u suhom supstratu može doživjeti stres i oštećenje ako ga zalijemo rastvorenim hranjivom. Zemlja oko biljke treba biti samo lagano zalivena, pa se u sljedećem zalijevanju dodaje hranjivo koje će se tada rasporediti u supstrat i biljka će ga tada ravnomjernije usvajati. Ono što je vrlo važno jeste da detaljno pročitate upute o načinu i omjeru korištenja hranjiva koje želite da koristite kod vaših biljaka. Vrlo je važno da poštujete navode proizvođača i osobine hranjiva. Neke vrste ne smiju doći u kontakt sa listovima, druge djeluju folijarno, to jest preko lista prskanjem, a neka hranjiva se mogu primjenjivati na oba načina. Prihrana umjetnih hranjiva većinom ima oznaku NPK, koja u brojevima predstavlja zastupljenost određenog od tih elemenata. To su dušik, fosfor i kalij. Zato obratite pažnju na sastav hranjiva. U ovoj fazi biljkama je potrebno više fosfora za razvoj korijena, a manja izbalansirana količina dušika i kalija. Omjer bi u tom slučaju trebao biti 1:2:1. A ne zaboravite da to hranjivo treba da sadrži i mikroelemente koji su također neophodni. Drugo pitanje je koliko često se hranjiva dodaju u vodu za zalijevanje presadnica.
Ritam prihranjivanja može biti 2 puta sedmično, kada se ukupna količina hranjiva podijeli u 2 obroka. Znači, preporučena količina hranjiva u tih 7 dana daje se u 2 puta kako bi ih biljka kvalitetno i ravnomjerno usvojila. Drugi način je prihrana jednom u 7 do 10 dana sa punom količinom hranjiva. Ono što je vrlo važno jeste i temperatura vode sa kojom zalijevamo naše biljke. Znamo da za kvalitetan rast i razvoj biljaka one trebaju određenu temperaturu zraka i temperaturu supstrata. Svaka određena vrsta ima svoje zahtjeve. Isto tako i temperatura vode u kojoj rastvaramo hranjivo treba da je sobna, odnosno da se kreće od 20 do 25 stepeni. Ukoliko se biljka nalazi u za nju idealnim uslovima što se tiče temperature zraka, tada bi zalijevanje hladnom vodom izazvalo svojevrstan šok za korijen, a i cijelu biljku. Ono što je također važno jeste da nikada ne pripremate velike količine vode sa hranjivom ukoliko je odmah nećete iskoristiti. Naime, rastvor koji ste pripremili treba se koristiti odmah i ne ostavljati za sljedeći termin primjene. Ako vam je ostalo nešto hranjiva, naravno nemojte pretjerivati sa primjenom jer i višak hranjiva može dovesti do propadanja nježnih biljaka. Na našem kanalu imate video o NPK hranjivima, što znače za biljku, kako se koriste i njihovoj važnosti u jačanju presadnica. Ali također imate i mnoštvo prirodnih preparata koje sami možete napraviti prema našim uputama. Svakako najpoznatiji je onaj od koprive koji je idealna prihrana za biljke. Možete koristiti mlijeko, kvasac i slične sastojke iz kuhinje. Ali obavezno dobro poslušajte u videima kako se oni pravilno koriste i u kojim omjerima. Jer bilo koja prihrana, pa čak i prirodna, u prevelikim količinama ili nepravilnom omjeru može da ostavi posljedice na mlade biljke. I ono što je u ovom slučaju najvažnije jeste da sa prirodnim hranjivima ili zaštitnim sredstvima svakako treba krenuti na vrijeme i redovno ih primjenjivati. Na taj način i prihrana, ali i zaštita biljaka prirodnim sredstvima imati će najučinkovitiji efekat. Svaki naš video o tim sredstvima detaljno prikazuje način pripreme i primjene, tako da možete da pronađete sve što vas zanima. Zaštita biljaka sodom bikarbonom također je vrlo efikasna i možete i taj video potražiti na našem kanalu kako bi na vrijeme krenuli sa prirodnom zaštitom vaših biljaka od štetnika i oboljenja. U današnje vrijeme kada velik broj štetnika i različitih oboljenja napadaju naše biljke, samim tim ugrožavaju proizvodnju i konačni uspjeh, okrećemo se prirodnoj zaštiti i prirodnim sredstvima. Te zbog toga je vrlo važno da se sa takvim načinom zaštite i prihrane krene na vrijeme. Kod upotrebe prirodnih sredstava za zaštitu treba biti uporan i koristiti ih redovno kako bi izbjegli upotrebu vještačkih insekticida i fungicida. Trudimo se da svakoj od tih tema posvetimo posebnu pažnju, tako ćemo to raditi i u nastavku, ali i za sve vas koji želite odmah sada da saznate kako se to radi i kako se ta sredstva upotrebljavaju, imate već određen broj video savjeta na našem kanalu pa ih potražite.
kako se naš vrt razvija i kako radimo određene poslove vezane za uzgoj presadnica i različitih biljaka, tako ćemo da posvetimo pažnju svakoj od tih tema i svakodnevno da ih dijelimo sa vama. A vi naš rad podržite jednostavnim klikom na znak subscribe ili zaprati, a klikom na znak zvonca osigurati ćete sebi obavijesti o svakom novom videu koji objavimo. Praćenje kanala je potpuno besplatno, zato nemojte propustiti priliku da dobijete savjete koji će vam, vjerujem, biti potrebni u novoj sezoni uzgoja.